Na početku emisije, na primjeru ovog automobila, vidjeli smo kako Njemci gledaju na luksuz. Sada ćemo skoknuti do njihovih susjeda, točnije do Francuza, i vidjeti njihovu viziju luksuza. Doduše na malo nižoj razini. Slijedi test Renault Laguna s 100 paketom opreme. Renault Laguna još uvijek je sinonim za francuski automobil srednje klase, no njena je slava u posljednjoj generaciji malo izblijedila. Razlog? Dizajn. Francuska tvrdoglavost oko guranja neke svoje specifične dizajnerske filozofije rezultirala je neuglednim automobilom, što se na kraju odrazilo i na prodaju. Aktualna Laguna na našim cestama nije ni približno dobro zastupljena kao prethodne generacije. Šteta, jer riječ je o vrlo dobrom automobilu. Ipak, u karavanskoj izvedbi Laguna izgleda nešto bolje od klasične limuzine. Ovakav oblik skladnije se uklapa s njenom neobičnom dizajnerskom filozofijom. S 4 metra i 80 cm dužine ovo je ogroman automobil. To je vidljivo i u unutrašnjosti, iako prtljažnik sa svojih 510 litara blago podbacuje. Zato je prostranost na stražnjim sjedalima i više nego raskošna. Pravi predsjednički osjećaj, a s njim je u skladu i oprema na ovom modelu. Skrojena po principu nema što nema. Kožom presvučena grijana sjedala, odlični Bose audio sustav, automatska klima i hrpa drugih korisnih pomagala. Impresivna opremljenost, vrlo ugodan dizajn unutrašnjosti, kvalitetni materijali i izrada. Ovdje je zaista teško naći neku zamjerku. A kada je automobil tako dobro opremljen, zaslužuje i adekvatnu motorizaciju. A ova Laguna je to definitivno dobro. Dvolitreni dizelaš sa 175 konja idealna je mjera i s ekološkog, ali i iz brzinskog gledišta. U kombinaciji s vrlo dobrim automatskim mjenjačem Laguna do 100 sprinta za 9,8 sekundi i postiže maksimalnih 215 na sat uz potrošnju na testu od 6,5 litara pri umjerenoj i 8,5 pri agresivnoj vožnji. Idealno za luksuzni karavan poslovno-obiteljskih namjena. Ponašanje u vožnji. Ovdje Laguna pokazuje ono najbolje što se skriva u njoj. Jedina zamjerka, nedovoljno izravan upravljač. Sve ostalo je baš onako kako treba biti. Ovjes omogućava elegantne i brze prolaske zavoja, a pritome pruža i iznadprosječno visoku razinu komfora. I sve to bez obzira na opterećenost automobila. Dinamičkim svojstvima osjetno pridonosi i sustav upravljanja na sva 4 kotača. Pravi raritet s kojim su već pokušavali mnogi proizvođači, no većina bi na kraju odustala. Što vozaču donosi upravljanje na sve kotače? Veću okretnost pri manjim i bolju upravljivost na višim brzinama. Kada ne bi bilo problema s dizajnom, odnosno krizom identiteta, Lagunu bismo bez previše razmišljanja proglasili jednim od najboljih odabira u klasi. Ovako ona ostaje samo vrlo dobra vrijednost za novac. 248.000 kuna za ovako velik, snažan i dobro opremljen automobil zaista je dobra kupnja.